Riznica Božih obećanja 9. rujna Strah ima svoje mjesto Tekst Blago čovjeku koji se svagda boji Izreke 28. 14. redak Komentar Strahopoštovanje prema Bogu je početak i temelj istinskog vjerovanja bez svečanog strahopoštovanja i velikog uvažavanja boga nema ni uporišta za još sjajnije vrline onaj čija duša ne veliča Jehovu neće nikada živjeti u svetosti sretan je onaj koji osjeća posesivni strah od grešnog ponašanja. Sveti strah pazi ne samo prije nego što skoči, već čak i prije nego što potrči. Plaši se pogreške. Plaši se zanemarivanja dužnosti. Plaši se činjenja grijeha. Strahuje od lošeg društva, neprimjerenih razgovora i sumnjivog ponašanja. Ovaj strah ne čini čovjeka jadnim, već naprotiv donosi mu radost. Stražar koji je na oprezu je sretniji od onoga koji spava na stražarskom mjestu. Onaj koji spazi zlo i pobjegne od njega je sretniji nego onaj koji nepažljivo ide prema njemu i biva uništen. Strah od Boga je tiha milost koja vodi čovjeka izabranim putem na kome piše neće ondje biti lava i ljuta zvijer neće ići po njemu. Strah od same pojave zla je princip pročišćenja koji omogućava čovjeku snagom svetoga duha da drži svoju odjeću neokaljanom od svijeta. U svakom smislu, onaj koji se svakda boji je sretan. Salamun je isprobao i svjetovnost i sveti strah. U prvom je našao ispraznost, a u drugom radost. Nemojmo i mi opet ponavljati njegove probe, već se pridržavajmo njegovog zaključka.